22 ljudi u odlasku, 21. redovna linija nakon skoro 3 godine u zračnoj luci Mostar. Mi cijenimo čarter letove, međutim ovo je prozor koji otvara nama izlazak u Europu i svijet. Ja bih se zahvalio vama novinarima i da ne bude prepotentno, iskreno, gradonačelniku i njegovoj administraciji koji su bili inicijatori ove linije i kojom smo ponovno na neki način otvorili i oživili zračnu luku Mostar. Ja osobno vas, novinare, kao i svaki put molim da budete partneri na ovom čitavom projektu, da ispromoviramo ove linije, da osvijestimo da ovo nije linija Zagreb-Mostar, već da je ovo linija Mostar preko Zagreba za ostatak svijeta. Vidjeli smo evo i danas ljude koji odlaze iz Mostara, koji su bili na sajmu, na otvaranju, isto tako koriste ovu liniju kako bi otišli u svoje gradove diljem Europe, odakle dolaze. I evo, nek nam je svima skupa sretno, idemo dalje raditi i napraviti od zračne luke Mostar jednu respektabilnu međunarodnu zračnu luku kako bi bila i poticaj i zamajac svakolikog razvoja i gospodarstva i turizma i svega u našoj regiji. Drago mi je što evo danas ponovno promoviramo početak letenja. Ova linija Zagreb-Mostar-Zagreb predstavlja u stvari za cijelo ovo područje jednu mogućnost za konekcije, znači za putovanja širom svijeta. Preko Zagreba, znači i glavnih europskih čvorišta, Croatia Airlines kao Star Alliance partner omogućava letove u preko 100 destinacija putnicima iz Mostara. Mislim da je to od velikog značenja za ovu regiju. I nadam se da će ova naš zajednički projekt polučiti uspjeh.